Zbog pojave koronavirusa u talijanskim regijama koje se nalaze u našem susjedstvu i gdje raste broj zaraženih i umrlih, te zbog opasnosti da se virus proširi i na naše područje, danas se sastao stožer zdravstva Istarske županije. Evo što su nakon sastanka izjavili čelni ljudi stožera. Znači, danas je održana sjednica kriznog stožera zdravstva Istarske županije zbog novih okolnosti koje su nastale zbog pojave i širenja koronavirusa u susjednoj Republici Italiji. Došlo je do izmjene protokola o načinu ponašanja i zdravstvenih ustanova i svih onih koji dolaze u kontakt sa i moguće djelovanje što se tiče koronavirusa. Znači, jučer na večer došlo do izmjene protokola s time da su dvije pokrajine u Italiji, Lombardija i Veneto, uključene u rizična područja. Znači, sve one mjere protuepidemijske koje se odnose kroz protokol odnose se na osobe koje dolaze iz navedenih rizičnih područja. Pošto je naš dio, odnosno dio stanovništva, odnosno i boravio prošli vikend i bile su manifestacije tipa karnevala u Veneciji i dolaska naših radno aktivnih ljudi, te neke mjere su morale biti uspostavljene na graničnim prelazima. Znači, od danas u jutro s 24. granična policija i granična sanitarna inspekcija kontroliraju sva ulaske što se tiče sa tog rizičnog područja i ukoliko postoji rizik, odnosno dolazi se navedenog područja, normalno po rješenjima njima se određuje zdravstveni nadzor. Znači, zdravstveni nadzor se određuje nad zdravim osobama koje su pod 14-dnevnim zdravstvenim nadzorom, odnosno one su u kućnoj izolaciji, da tako kažem, u boravku u kući, dužni su svaki dan se javiti dežurnom, odnosno epidemiološkoj službi, ukoliko ima bilo koje promjene njihovih zdravstvenih stanja. Znači, zdravstveni nadzor se odnosi na zdrave osobe. U slučaju bolesti koji se primijeti na granični ili sumnjivih, tada ide jedan drugi dio protokola i on se odnosi na jedne druge slučajeve. I jedan dio protokola je izmijenjen što se tiče boravka turista na našem području, pošto je to zanimljivo za našu Istarsku županiju, a to je kod kratkoročnog boravka turista na našem području. Oni po rješenju sanitarne inspekcije koje dobivaju prilikom ulaska u Hrvatsku, njihovo rješenje se odnosi da su oni dužni svaki dan se javiti, odnosno kontaktiraju ih epidemiologu oko izmjena njihovog zdravstvenog stanja. Dalje postoje protokol za turiste koji dugotrajno borave, jer Istra nije jedina destinacija. Kod takvog protokola da Istra nije jedina destinacija, turisti se prate, odnosno s obzirom na županijske zavode, s obzirom u kojem trenutku se u kojoj županiji nalaze. U ovom trenutku sve zdravstvene ustanove na području Istarske županije su se pripremile do one razine do koje one to mogu, dodaje ravnatelj zavoda, te ističe da imaju protokol o postupanju. Zdravstveni djelatnici su obučeni, kupljena je zaštitna odjeća i obuća koja se odnose na potencijalne bolesnike ako se eventualno pojavi slučaj zaraženog koronavirusom, kako bi se on odradio prema pravilima struke. A kako je za zbrinjavanje oboljelih i izolaciju organizirana pulska bolnica, Stojanović ističe. Izolacija u pulskoj bolnici je organizirana na način da je opća bolnica Pula organizirala jedan dio odjela i odnosno određeni broj kreveta za prve slučajeve koji će biti primljeni ukoliko to bude potrebno što se tiče oboljelih. Znači, osoblje u općoj pulskoj bolnici je educirano, znam da su i ovaj vikend prošli edukacije u Ministarstvu zdravstva što se tiče načina i postupanja i primjene zaštitne opreme i primjene sa, i rada sa pacijentima eventualno oboljenih. Znači, opća bolnica Pula za taj prvi prijem korisnika, odnosno korisnika oboljelih ljudi, je spremna. Do daljnjega se također ne preporuča stanovništvu putovanja u navedena rizična područja. A iz grada Pule izvijestili su da je na sjednici stožera civilne zaštite grada formiran preventivni tim za praćenje i provedbu mjera vezanih za koronavirus, koji će aktivno pratiti situaciju i poduzeti sve mjere u cilju sprječavanja i ranog otkrivanja eventualnog slučaja bolesti, a sve u koordinaciji prema preporukama nadležnih institucija, prvenstveno kriznog stožera pri Ministarstvu zdravstva i stožera zdravstva Istarske županije. Grad Pula ima pripremljene protokole o postupanju koje će se primijeniti za sva trgovačka društva, javne objekte i javne ustanove u slučaju eventualne pojave virusa. Napominjem, sve naše škole, vrtići, javne ustanove, trgovačka društva i ostali i dalje redovno i neometano provode sve svoje radne aktivnosti, navodi u priopćenju pulski gradonačelnik Boris Miletić.